Dobroveče, dame i gospodo, dobrodošli na prvo izvorno veče u Gornjoj Tromašnici. Sve vas od srca pozdravljam u ime organizatora, u ime svih Tramošnjana, a kad sam spomenuo Tramošnjane, ovako ću reći. Sretan vam patron, dragi moji Tramošnjani, da nas sve ovdje skupa Gospa od Anđela čuva i da se godinama i godinama družimo. Ovo je prva izvorna veče, ovdje su ljudi koji su i dušom i tijelom izvornoj glazbi sjeli i razmatrali. Petar Kneževića, svi znate, legendu koju je napisao pjesama i pjesama i koji drži, štuje i poštuje izvornu glazbu. Zadnji album braća Bekić su snimali ovdje u prelijepoj Tramošnici, svoje videove, spotove i sve ostalo. Zašto? Zato što je Petar Knežević ovdje iz ove Tramošnice. Drugi čovjek koji je pokretač ovoga, ove večeri je Jozo Knežević. Ja volim reći, najbolja šargija naše lijepe Posavine, da se drugi šargijaši ne ljute. I treći čovjek koji je krenuo ovaj projekat je gospodin Ivo Anić, što kaže Jozo Šargija, najveći radnik u Tramošnici. I četvrti koji je ovo sve podržao i koji je uz njega stao je gospodin Niko Mašić. Ajmo jedan pljesak za ova četiri velika čovjeka i sve druge ljude koji su sa njima radili. Dame i gospodo, 40 godina radim ovaj posao, ali ovo nisam doživio da jedan čitav rijed u šatoru imam izvođače. Našu šargiju, violinu, naše izvornjake. Sve i ovako, nikoga evo da ne imentujemo, sve i od srca pozdravljamo. Ajmo jedan pljesak za sve izvođače večeras, a vi ćete čuti koji su to ljudi. Ali toliko ima da bi noć mi trebala da ih sve nabrojim. Ali dame gospodo, jedan čovjek je mora ovdje da se izdvoji. Kaže, on je svoju pjevačku karijeru završio. Onoga momenta kada je legendarni Ilija otišao gore na nebo i on nas ozgor gleda, on je rekao, ja više ne pjevam. Dame i gospodo, počasni gost, najdraži gost ovdje večeras u Tramošnici, da se niko ne ljuti, Marko Begić, ajmo jedan veliki pljesak za legendu izvorne pjesme, za čovjeka koji je opjevao svijet, Evropu, da ne pričamo o ex-Jugoslaviji, Bosni i Hrvatskoj. On ima riječ. To je čovjek koji će otvoriti večeras ovo prvo izvorno sjelo. Čovjek za sva vremena, Marko Begić. Jakca, napali me, ne mogu sam sebe tako napaliti. Ali imam čast da vas pozdravim i imam čast što sam pozvan ovdje sam. Imam čast što sam dosta puta pjevao ovdje. Da se ponovi to par sa pričom jednom koja eto, ostao sam sad bez Ilije, ali nisam bez vas. Vi ste mi utjeha, vi ste ono što ste nas slušali, zavrijedili, mnogo toga, mnogo pohvale, a mi smo odužili se pjesmu. Ja nisam govornik o jakica moj, ali sam dužan. Znači, jedan pozdrav za sve vas i posebno za Petra Kneževića, on je, gdje ga znam najbolje ovdje, svoj prostor, a on je jedan od organizatora ovog sjela. I da i godine, ako Bog da, ako ja odem na hiret, a valjda neću još. Nećete mi zamjeriti. Neću pjevat i ne pjevam. Ne zbog tog
što neću da pjevam, što su pjevači slabi, što su pjevači nisu vrijedni, ne zbog toga. Ja imam jedan dogovor sa mojim Ilijom pokojnim, koji prije ode, onaj neće pjevati. To je razlog. Uz dužno poštovanje prema svima. Uz dužno poštovanje prema svima pjevačima, kolegama mojim, svi su dobri, ja ih sve volim i cijenim. Idem, gledam njih, to mi je utjeha. Ali, šta ja mogu, jedan je morao otići prije. I budite mi, nemojte mi zamjeriti, malo sam emotivan, ali hvala vam i ugodno veselje da slušate ove moje kolege. I ja bih proglasio, eto što je o mojom priču, proglasio bih ovu zabavu, ovo sjelo, ovo prelo, otvorenim zvaničnom. Hvala vam lijepo, ponovo i veselite se do zore. Ujutro je radni dan. Dame i gospodo, jedan jedini neponovljivi, a naš Marko Begić, ajmo i na pljesak za legendu izvorne, da se niko ne ljuti od ovih izvornjaka, naši dragi prijatelja. Dame i gospodo, kad smo krenuli u ovom tonu, izgubili smo pokojnoga Iliju, legendu. Izgubili je Posavina još jednog velikoga čovjeka. I zato vas sada molim ovdje, on je isto večeras ovdje sa nama, ali on će nam i zapjevat. Jedan veliki pljesak za velikog čovjeka, Piljo Geljić, ajmo na pljesak. Dobro došlo, legendo, u Tramošnicu. Evo našega Pilje i on će se kratko obratiti ovom pulku. Pilje, moj izvor. Dobro vas našao. Ja inače volim više pjevat nek pričat, ali mora se negdje nešto progovoriti. Ja pozdravljam sve prisutne ovdje vas. Pozdravljam našu Tramošnicu. Da kažem našu, to je znači u naše vrijeme, kad smo mi odavde pjevali, ja i u mene drago, bila su fina ljudi vremena posle, kad je narod volio to, kad je naroda bilo. Ali evo, fina je ovo još da se sačuva, što se može. Ja bi se zahvalio organizatorima, pogotovo na čelu, znači sa našim velikim, ali mladim čovjekom, gospodom Petrom Književića. Ja sam drago, inače, bio dobri s tim čovjekom. A napravio nam je par dobrih pjesama. Jedna pjesma je prva, napravljena baš za našega prijatelja kojeg ovdje pozdravljam, iz Žepča, gospodina Vinka Zovku, vinarija, njegovu gospođu Ljubu. Dobro nam ovdje došlo u našu Posavinu. Znači, prva pjesma opjeva na vinogradu, koga vinograda Petar je napravio. Otjevao smo Tramošnicu majku Tereziju, ja i u mene drago. Ja vjerujem da ste vi to gledali. Znači, sve u svemu, fino od našega Petra, jedan mladić, mali, u stvari, dječkić i drugi razred škole odavde otišao, ali da je toliko uporan za ovu pjesmu, da je toliko valio nama svima. Znači, ljudi, toliko, evo, pozdravljam pjevače sa strane našu muziku. Svako dobro želim. Živjeli, akcija, živjeli. Molim vas, jedan pljesak. Piljo Geljić, legenda, braća Geljić, nažalost, drage nam nema. Ali Piljo je tu. Dame i gospodo, dragi muzičari, dragi prijatelji, dragi Tramošnjani, samo da reknemo da će ovo ostati tradicija. Znači, na godinu večeras ćemo se skupiti, obezbijedili smo 500 mjesta. Ja sam rekao organizatoru da će to biti malo. Oni se boje, nemaj se šta bojati, sunce još grije. Ovdje će se tražiti mjesto, a mjesta neće biti ni za lijeka. Znači, nastavljamo sa tradicijom. I da se zna, samo izvorna večer. Ne dolazi u obzir nikakvi narodnjak, samo izvornjaci.
Znači, Petar je to zamislio tako i tako ćemo se držati reda. Hvala svima koji su došli večeras ovdje da to podrže. Hvala dragim muzičarima koje je god Petar nazvao, ni jednog momenta nisu se dvojili da bi došli tu. Nemojte zaboraviti da naša braća Srbi imaju svoju Ilinu, da su mnogi zauzeti, ali mnogi su večeras i došli ovdje. Dame i gospodo, ja bih vas zamolio, sve ovo prati i snima Posavska televizija. Ajmo jedan pljesak za jednu, jedinu i neponovljivu, a našu Posavsku televiziju. Jer tamo gdje ste vi, tu smo mi. Hvala lijepa. Znači, sve ovo što bude večeras ovdje, lagano ćete sjesti, najavit ćemo kad ćete pogledati, da vidite kako je to lijepo bilo. Organizator je samo jednu želju imao. Kažu, ko će otvoriti cijelo? Ja sam tu da slušam, čitam i pišem, a oni su ovako rekli. Jakice, ove dvije šarmantne dame imaju čast prvu izvornu veče u Tramošnici 2023. na Gospod Anđele da otvore. Dame i gospodo, ajmo jednim pljeskom, dovoljno je samo reći. Ivona i Danica, ajmo na pljesak! Za mladost naše Posavine. One otvaraju ovu noć. Kako si mi, moro, do me, nema ti ma, iz toga oka, vrijeme
dalje. Vrijeme može, mnogo daj sriče, a ne može, sjećanje dječaka. Dragi gledatelji Posavske televizije, prva izvorna večer u našoj tramošnici. One su otvorile ovo sjelo, pripala im je velika čast da otvore prvo izvorno večer tramošnica 2023. Sa moje desne strane Danica, sa lijeve Ivona. Danica, dobro večer. Dobro večer. Velika je čast dobiti i otvoriti ovu noć. Je, velika čast. Evo, hvala na pozivu organizatoru i svima vama. Petar Knežević, toliko je toga lijepoga ispričao o tebi da ja bi mogu knjigu napisati. Dobar je to čovjek. Strašno dobar čovjek. Ja ga pozdravljam puno. Danica, voli vas ovaj narod i tebe i Ivonu i sve vas. Pa meni je drago, evo. Stvarno mi je drago. Hvala lijepa. Ivona moja, rekao Danici, otvoriti je čast ovu noć.
Naravno, pozdrav svima svim slušateljima, gledateljima. Baš je bila čast. Ne znam, pre toliko od njih, kao prvo pjevača svi, da smo se svi sastali. Mi smo najmlađi, naravno. Velika čast, kao prvo prije svih njih. I da nas poslije toga, naravno, pohvale, budu nam podrška, stvarno svaka čast. Pored 30 grupa, da. I to grupa koji godinama pjeve, Janica i Ivona, prve izlaze i ovacije. Da. Lijepo je to. Jesi mi umorna, lijepo to? Nisam, onako, malo. Dobro, evo ovako. Ja ću sad ove dvije prekrasne dame da zagrlim i kažem ovako, gledatelji moji. Ovdje je 30 grupa koji pjevaju 40 godina. Ove dvije šarmantne dame su otvorile ovu noć. Ja ću samo ovako reći, neka i dragi Bog čuva, a one će drugo da napraviti sve. Sure moje, hvala lijepa. Gledatelji Posavske televizije večeras na ovdje prvoj izvornoj večeri u Gornjoj Tramošnici na Gospu od Anđela. Imamo drage goste, braću Domić, pored mene je Marko Domić. Markane moj, dobro večer. Dobro večer, Jakća. Prijatelji moji, lijepa je ovo zamisao izvorna večer. Pa jeste, jeste i mene baš iznenadilo ovako da je posjeta fino, još je ovo da radni dan, jako fino i svaka čast. Prijatelju moj, ja sam najavio domaćini. Vi se osjećate i domaćini u ovoj Tramošnici. Puno ste opjevali Tramošnici. Pa jesmo, kažem, evo, mi smo upoznali Jozu kad je bio veoma, rekao sam ja to i na uvodu, 15 godina, 23-4 godine, on nam je bio desna ruka sa instrumentom. I tako da smo tu i tu pjesmu isto nekako sastavili, napravili i tako dalje. Prijatelju dragi moj, puno je došlo ovdje iz Vrnjaka, lijepo vas je vidjeti na jednom mjestu. Pa jeste, ja nisam, vjeruj mi se, za vrijeme moje karijere nisam i ovako vidio na jednom mjestu ovoliko iz Vrnjaka, stvarno, što je. Prijatelju, radi se, sezona je, svud vas ima. Pa isto, jeste, koji svi ljudi drugi, kažem, dijaspora je došla i svako bi imao neku želju, svako se žene se, udaju se, pa evo,
označavaju se isto tako ti blagdani i tako da. Marko, hvala lijepo i na vas dragi Bog čuva. I tebi. Puno zdravlja, prijatelju. Također želim i tebi. Živio želim legenda. I Posavskoj televiziji isto. Hvala Markane moj. Živili, živili. Uredno. Thank you.
Thank you.
ponuda. Ajmo napre, uzavi se stoče. Thank you.
Gledatelji Posavske televizije, Cerovački izvori su došli da veličaju ovo prvo izvorno veće u Tramošnjici 2023. Gospa od Anđela. Ja o Draženu ne moram ništa Jurici pričati, oni Tramošnjicu poznaju ko svoj džep. Dražen moj, dobro večer. Dobro večer, dragi Jakice naš. Dobro večer tebi i svim našim dragim gledateljima i slušateljima. Tako je, prijatelj. Prijatelj moj, ovo što je Tramošnjica napravila, ovo je dobar potez, ovo je za pohvalu. Ovo je prelijep potez i meni je drago da je uspjelo. Nama je čast da smo na ovoj prvoj večeri, ako bude da ćemo se družiti još dugo godina za Malu Gospu. Samo, prijatelj, vi ste mladi dečki, mladi ljudi. Samo zdravlja. Prijatelju, legende ovdje, lijepo je sjediti sa svojim kolegama. Uvijek je lijepo vidjeti naše legende poput Marka Begića, Pilje Geljića i svih ostalih naših velikana. Evo kažem, opet meni kumu Jurici je čast da smo ovdje i opet nam je čast da si i ti ovako uveličao veselje. Jakica kad dođe, on je poznat širom Bosne, širom Posavine, širom svijeta i ti uveličaš svako veselje, tako da hvala i tebi. Dragi moji gledatelji, poslije ovakve riječi, ja se neću se umisliti, jer je to moj prijatelj. Dražen bio i ostao, Jurica moj i Cerovački izbori. Trebate dobro veselje, dobru svirku. Nemojte ove ljude zaboraviti. Legendo, hvala lijepa, u srcu. Tebi od srca. Živio. Znači, gdje se piće, bonovi kupuju, tu su i koverte. Još jednom, znači, evo ovdje pravo kod Ladnjače, morete uzeti kovertu, morete napisati šta hoćete, morete napisati ništa, ali nešto ubacite da ne bude prazno. Evo, hvala lijepa. I, dragi moji, znači, Pilić i Pljeskaviće će vati sve, gotovo sve čeka, a ja sam dužan ostao jednu najavu. Ovdje je večeras izvorno sjelo. Svi koji stoje ima mjesta vamo, ko hoće sjest, dobro došli u čator. Jedna najava za sutra na večer. Znači, uvijek, 3.8. u našoj prelijepoj srednjoj Slatini, Željko Jurić
očekuje sve one koji vole narodnu pjesmu. Znači, sutra selimo u Srednju Slatinu, ja i moja malenkost i moja televizija smo također tamo. Sve vas pozivam, dođimo i u Srednju Slatinu. Hvala lijepa. Idemo mi dalje sa pjesmom. Zapevajte za vas kupa, da se majte širu čeka. Živi, živi, majko mila, nikad tuži ne imala. Od srta ti, majko, hvala, za sve što si za nas dala. Od srta ti, majko, hvala, za sve što si za nas dala. Sve što je dobro i sve što je lijepo trebamo pričati. A što je ružno, ajmo ga bacati u stranu. Ovdje, danas u Tramošnici, na Gospi od Anđela na Svetoj misi, po procjeni svih medija koji smo bili snimali, negdje oko 6000 ljudi je bilo. Dame i gospodo, jedan čovjek je u dva dana na boks ovdje u Donjoj Tramošnici doveo 6000 ljudi. I on je upravo ušao u šator i ja vas molim za predsjednika Boksačkog saveza Hrvatske, Bonu Bošnjaka, jedan pljesak. Zaslužio je! Legenda ostaje legenda. Čovjek koji se ne stidi svoje Tramošnice. Čovjek koji voli svoj korijen. Hvala ti, legendo. Dame i gospodo, kaže da je red da se i organizator obrati svima vama. Pozivam gospodina Petra Kneževića i Jozu Kneževića Šargiju da se obrate narodu, da se zahvale narodu i da reknu šta treba je reći. Petar i Jozo, dođite ovdje kod mene, Petre moj, izvolite. Gdje je Joško? Evo ga, Joško, stiže. Petre, evo, Joško je tu. Ajmo na presak za Petra, Jozu i Ivo Anića.
dragi gosti, dragi prijatelji, ja najrađe ne bi govorio ništa. Ovako kad pogledam lijevo i desno i naprijed, sve je rečeno, tako. Ja kažem da ima čovjek ovako jedno lijepo mjesto na svijetu, kao što je Tramošnica, čovjek mora biti ponosan. A ja i Petar smo ponosni na svoju Tramošnicu i ne damo iz srca gdje god da smo. Napisali smo bezbroj pjesama, a ja mislim da je ona moja i njegova himna Tramošnica jedina na svijetu. Pozdravi nam našu Gospu svetu. Jedan od poznatiji, pa ćemo napraviti izvornu verziju, ima, ali nismo je vježbali. A sad da ja ne bi puno dužio i to. Ja bih se svima vama zahvalio koji ste došli iz daleka, iz drugih krajeva Bosne i Hercegovine i Hrvatske i našim Tramošljanima koji su uvijek uz nas, bilo gdje da smo, oni nas prate i poštuju. Moram vam ovo reći, ova naša izvorna pjesma, ona je bila jedno vrijeme malo uspranu bacita, a mi smo je i pokušavamo je oživiti. Zato kažem, moj prijatelj Grga ne spada u ovu mlađu generaciju, ali recimo Marinko, Maračić, Ilinko, Nikola. Ovdje sam vidio petero djece, imaju po 5, 6 i 8 godina i kažu, Jozo, daj da se slikamo s tobom, učimo svira šargiju. E to je bogatstvo! To je bogatstvo! Jer ja i Petar kad smo rasli, ovdje su bili ljudi koji su svirali šargiju i violinu. Čiča Đuro preko puta, od Ive Anića, otac, odma ovdje kuća. A svi su znali pjevati svira. I onda, kako da se ti ne naučiš da te ne povuče to? Ljudi moji, ja se zahvaljujem ovim mojim rođacima, sada vam kažem, ljudi pitaju, gdje ovo šta je? Znači, tamo ona strana tijela, to su Kneževići, ova Oraškići, ima još Anića, ja šta je meni, onaj, izgleda se već popijenu bio više. Znači, ovo su Anići, ovo su Oraškići. Polako, bit će pjesme. Znači, ljudi, ovo nije lako napraviti. Ja se zahvaljujem velikom zahvalnošću, ne znam kako da se zahvalim, je Petar, našim izvođačima. Znate, mi koga smo god nazvali, od prvoga do posljednjeg, a krenuli smo od Dance i Vone zato što su najmlađi i što na njima ostaje ta pjesma. Vjerujte mi, niko nije rekao nikoliko ni šta, nego rekli su Petre za tebe i za Jozu Morević sve. I za Tramošnicu. Znači, to ne može se platiti. I sad, da ne bi to zaboravio ovoga gospodina ovdje, i njega sam nazvao, kaže, jak se radi samo gdje su novci, gdje su pare. Ja sam ga nazvao i kaže, prijatelju, tako i tako, kaže, Jozo, radite sve što hoćete, stojim iza vas i Posavska televizija stoji iza vas. Zato... Ja kažem, sve pjevače volim, ali ovdje su sa mnom dvije grupe s kime sam najviše u životu radio. Ja sam sa Domisima krenio, kad sam bio 15 godina, pa smo svirali i Marku Begić dvije godine, ali tako Marko? I pjevo mi je na svatbi, i to da znam. Crnovački izvor, momci koji smo već dugo godina zajedno i skupa, našli smo se, družimo se, znači, došli su iz Zagreba sa vlakom, ali nije to strašno, mi smo znali putovati za Švedsku od 24 sata. Ljudi, ja vam se zahvaljujem od srca, hvala vam svima, mojom komšiji, mojoj komšinci, svima komšijama, familiji, rodbini, svima vama, nema veze odakle ste došli, svim pjevačima i naravno svim sponzorima. Kad su čuli ljudi da mi organizujemo, kaže, to je privatno, ali nećete, kaže, propast sigurno. A mi smo bili spremni da propanimo. I ako propanimo, nek propanimo. Propadamo za svoju Tramošnicu. Hvala vam svima. Evo, ja ne znam šta bi rekao, Jozef je sve rekao. Sve bi vas redom pozdravio, svima zahvalio, sa svih strana što ste došli. Hvala vam od srca i vidimo se do godine ako Bog da.
Ljudi moji, ako ovo ovako i ovo nastavi, ostaću ja bez posla. Hvala lijepa, dragi organizatori. Tu je još Ivo Arić, nemojte zaboraviti, i Niko Mašić. Oni neće ljudi da pričaju. Evo, ovi su ljudi sve rekli, a mi idemo, svirači ostaju isti tako. Ne, meni su ljudi.
Thank you.
evo igrači. Thank you.
Dragi gledatelji Posavske televizije, evo čovjeka koji nema vremena intervju doći, a kako nema vremena, jer radi, non stop radi. Jedan od organizatora, od trojice, veličanstveni, Ivo Anić. Ive moj, dobro večer. Dobro večer, jak sam. Prijatelji, uspjeli smo. Pa evo, što se tiče po prvi puta izvorna muzika u onome kraju gdje, kako da kažem, najviše potječe izvorne muzike. Možda možemo se čak i pohvaliti. Tako je, imamo prijatelj. Svirača i svirače smo imali koji su svirali cijelom svijetu, mislim, u cijelom svijetu su svirjali, a sve su izvornjake do sada pratili. Ne postoji izvorna grupa koja ga nisu pratili, Oso i Ivčin. Tako je, prijatelj. Ivo, ja samo jedno kratko pitanje. Jesi zadovoljan? Pa, gledaj, ja sam pretpostavljao da će biti starija populacija, ali me iznenadila omladina i dao bi sebe dok ne bi izdano za omladinu. Jer ovo me diglo u nebo. Mislim, mnogo je, iskreno da budem, nisam očekio ovoliko omladine. E sad, da li je to omladina nije imala gdje otići ili šta, da li je tijela baš da podrži to što se dešava ovdje, nešto što mnogi izbjegavaju ili što mnogima ne dozvoljavaju, jednostavno ne bi niko dao sam sebe na ovakvoj vrućini. Ali evo, ja ću dati svaki puta sebe za ovo. Prijatelji, idemo na godinu, ostaje tradicija. Pa ja se nadam, ako, što kažu, ova godina prođe i budem živi sljedeće godine, ja se neću ukloniti od ovoga. Dragi gledatelji Posavske televizije, dragi moji tramošnjani Šijeva svijeta, draga moja Posavina, daj meni više ovakvih ljudi. Bilo bi ovdje svašta u ovoj našoj prelijepoj Posavini, ali ima jedna lijepa stvar. Ako Bog da, brzo nam se vraća Ivo u svoju tramošnicu, u svoje puškariće, e onda ćemo raditi čudo. Evo sam jednu stvar. Izvoli, prijatelj. Ja sam sretan, mnogi nisu sretni kad dođu ovdje na, evo onako veselje, ja sam sretan kad dođu ovdje pa kosim tuđe kanale. Jeste čuli, to je Ivo Anić. Evo, ja sam sretan kad kosim tuđe kanale, ja uživam doma. Ono što sam rekao, kad upalimo dreš pa do mraka, to je taj čovjek. Hvala Ive moj. Hvala i vama. Dok oni to malo naštimaju, ja ću ovako lijepo pozdraviti. Dobro večer, Posavino. Dobro večer, Travošnico. U ime moje Antonije, koja nažalost nije večeras ovdje, bila je spriječena doći, ali zato ima Danica, naša mladost i iskustvo. Tako je rekao Ivica Petrović, pa tako kažem i ja. Spojili smo mladost i iskustvo. Ali ona je iskusna, ona je pjevač veliki. Znači, pozdrav Petru, organizatoru ovog sjela Jozi i svima drugima koji su, znači, organizatori. Ja ih, nažalost, sve ne znam, ali sve ih lijepo pozdravljam. Pozdravljam sve kolege, izborne pjevače, muzikante, svirače, plesače, sve skupa. Cijelu Posavinu i ja i Danica ćemo pokušati otpjevati tri pjesme, tako su nam rekli, evo. Imamo novi album, kako je već najavio Jakica, ja mislim da je tako, sa Posavske televizije, pozdrav Posavskoj televiziji. Ali nije naša muzika u kompletu, pa pokušat ćemo bar mi jednu otpjevati. Imamo pjesme koje je Petar naš nama pisao i njegov tekst, ali vidjet ćemo, evo, o tom potom. Neka bude prva za sve vas od Kaje i Danice. Kolika je naša Ravna Posavina? U njoj lijepi cura ima. Zorane, živio Zorane, neću zaboraviti više, evo. Samo kata ostane u data.
jedno cure, koje to cure, jedno cure koja momka bira, jedno cure koja momka bira. Hvala lijepo, pozdravimo! Hvala žiri! Ovo su mi odvojili dane, gledatelji Posavske televizije, sve što je lijepo kratko traje. Tako i reportaža Posavske televizije ovdje na prvoj izvornoj večeri je privedena kraju. Hvala svima, hvala organizatori koji je pozvao Posavsku televiziju da ovo pošalje u svijet. A vjerujte mi, imali smo šta da pošaljemo u svijet. Kažu, ovo ostaje tradicija. Iz njihovih usta u Božje uši. Vidimo se nagodno u prelijepoj tramošnici na isti dan na Gospu od Anđela. A vama, ako je se ovo sve svidilo što mi radimo, zovite, doćemo i kod vas. Hvala lijepa, doviđenja, do nekih drugih puta iz prelijepe gornje tramošnice. Gospa od Anđela, prva izvorna veče. Doviđenja!
šale trunce, istina je ništa ti ne laže, mora sam ona da ti kaže, istina je ništa ti ne laže. Yeah.